U sklopu Velikogoričkog doma zdravlja opremljena je novo uređena kardiološka i internistička ambulanta. Goričani tako za pregled srca više neće trebati odlaziti u Zagreb, jer će i u svom gradu imati vrhunsku medicinsku skrb. Tako da se tu dakle može obaviti ultrazvuk, EKG, ergometrija i sve ostale specijalističke preglede koji su potrebni za internu i kardiološku medicinu. Očekujemo dakle još potrebnu dokumentaciju koja treba nam doći ovdje u dom zdravlja i aranžman sa liječnicima, specijalistima koji će biti ili naši ili će biti iz susjednog Zagreba, vrlo vjerojatno iz Sestre Milosrdnice. Ravnatelj Goričkog doma zdravlja Stjepan Zagorac ističe kako je riječ o velikom iskoraku u podizanju kvalitete života pacijenata s područja grada i pripadajućih općina. Nije baš lako doći gušati se u tramvaju, u autobusu, penjati se gore na Rebro ili ići gore naručivati se čekati. Ovo će biti daleko komotnije. Mislim da je to jedan veliki iskorak i da će ovo se sigurno pokazati kao dobar potez. Kardiovaskularne bolesti vodeći su uzrok smrtnosti u Hrvatskoj. Cilj moderne kardiološke ambulante u Gorici upravo je smanjiti smrtnost na području grada, ali i cijeloga Turopolja. Da li ćemo smanjiti, to nam je namjera, zbog toga smo to upravo i napravili. A ako spasimo samo jednoga koji nije trebao umjeti, a možemo se produžiti život, napravili smo puno. Ovo sve nije toliko vrijedno koliko taj jedan život. Projekt vrijedan 1.200.000 kuna pod nazivom Ordinacija iz bajke realiziran je u suradnji grada, županije i Večernjeg lista. Ideja je da sa zajedno sa partnerima izaberemo neku ustanovu koja je bitna za zdravlje ili razvoj djece, da je na neki način opremimo, učinimo je ugodnim za oko i ugodnim za boravak. Ovo inače što se tiče Večernjeg lista, treća akcija u Velikoj Gorici. Gradonačelnik Barišić napominje kako je moderna kardiološka ambulanta prvi korak prema izgradnji medicinskog centra u Velikoj Gorici sa nizom specijalističkih ordinacija.